Felszólaló Stier úr. Hvala gospodine predsjedniče. Ova točka dnevnog reda je važan dio odgovora na prijašnju raspravu o nezaposlenosti u Europi. Investicije u širokopojasni pristup i pogotovo obrazovanje za funkcioniranje u uvjetima globalne ekonomije predstavljaju ključne pretpostavke za novi ciklus rasta u Europi. U zemljama poput Hrvatske, gdje je na primjer naglašena turistička aktivnost, razvoj europske digitalne agende je od presudne važnosti, jer je iznimno bitno za razvoj te industrije da europski građani u zapadnoj ili u srednjoj Europi, u Skandinaviji ili u južnoj Europi mogu podjednako brzo i efikasno iz svog doma pronaći sve informacije o željenom mjestu za odmor i onda sigurno izvršiti rezervaciju. Ovdje su naravno potrebne i daljnje investicije u razvoj novih tehnologija, kao što je na primjer TerraStream, koji je nedavno premijerno predstavljen u Zagrebu, dakle u Europi, a koja diže brzinu pristupne mreže za oko 50 puta. Sve to naravno na kraju može i mora rezultirati otvaranjem novih radnih mjesta i povećanjem gospodarske aktivnosti. I upravo zbog toga o ovoj temi ne možemo gledati samo iz aspekta straha od špijunaže. Najveći strah koji moramo imati je taj da ne izgubimo trend u digitalnoj ekonomiji. Hvala. Köszönöm szépen. Az internet sebességen kívül a beszédsebességet is föl kell gyorsítani. Zemke úr következik 1 percben.